Zdravo svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. U ovom videu ću vam pokazati kako da napravite ove keksiće od samo 3 sastojka. Jako su ukusni i jednostavni, za pripremu vam je potrebno svega par minuta. Učini usjedinite 180 g nutele i jedno jaje. Ne treba vam uopšte mikser, možete sve lijepo sjediniti špatulom ili kašikom. Smjesi dodajte 140 g prosijanog brašna. Tijesto prvo sjedinite špatulom, a zatim umjesite rukom dok ne dobijete ujednačenu smjes. Prekrijte folijom i ubacite u frižider na 15 minuta, a za to vrijeme ugrijte reru na 180 stepeni. Pomoću kašike vadite otprilike kugle jednake veličine. Oblikujte loptice i spljošite ih lagano dlanovima. Kažiprstom u svaki keksić napravite udubljenje. Pecite ih na 180 stepeni 10 minuta. Ostavite ih da se ohlade. Jednu punu kašiku nutele stavite u kesu. Zavežite i odsjecite vrh i pomoću toga ispunite udubljenje u keksićima nutelom. Ako želite, preko nutele možete staviti i nasickane lješnike. Uživajte, nadam se da vam se video dopao. Ako isprobate recept, obavezno mi pišite utiske u komentarima.